Bog svima, danas za vas imam jedan poseban video. Neću snimati ni ukulele obradu, niti pričati o svojoj opremi ili odgovarati na najčešća pitanja, nego ću vam predstaviti jedan ukulele, isprobati i pokazati kako zvuči. Iz Music Maxa, Music Shopa u Zagrebu, ustupili su mi jedan flight ukulele, koji ću sada otvoriti za ove futrole koje dolazi sa tim ukulelom. A riječ je o modelu DUC 525 SP ZEB. Kao što vidite, u futroli dolazi jedna brošura. U toj brošuri se nalaze neki akordi, tablica s akordima. Također imate, što je vrlo bitno i znam da početnike neke muči, neke uzorke, odnosno paterne kako se svira ritam, gore, dolje i kako treba svirati ritam. I imate i fotografije i opise drugih ukulelea iz ponude brenda Flight. A unutra je i, naravno, ukulele. Kao što vidite, ukulele je svijetle boje, što je zapravo prirodna boja smreke, koja je prednja ploča, odnosno brednja daska, i to je solid top ukulele, dakle nije šperploča, nego je iz jednog komada ta smreka, što doprinosi boljem zvuku i boljem tonu. Bočne stranice i leđa su napravljeni od tog zebra wood, znači drvo koje ima, koje izgleda malo ovako ko zebra. I sada ću vam pokazati i kako zvuči taj ukulele. Prvo ću svirati palcem i lagano. Onda malo prebiranje prstima. I sada kako se zapravo svira s ukulelom, sa kažiprstom, s noktom, malo glasnije. To je bilo kako zvuči. Inače, što se tiče izrade, sada ću pokazati neke fotografije. Kvaliteta izrade je vrlo dobra, vrlo kvalitetna. Vidi se da je puno uloženo truda i da je vrlo kvalitetna ta izrada od vrhunskih materijala. Ja sam inače navikao svirati tenor ukulele, pa mi ovaj zvuči malo drukčije, ali to je zapravo onaj prirodni, neki normalni zvuk ukulelea koji se očekuje od tako manjeg instrumenta. Ovo je koncert ukulele, ako nisam to spomenuo na početku. Znači, srednja veličina. Evo, možete vidjeti usporedbu sa mojim Kala Kate tenor ukuleleom, kakva je razlika u veličini. U svakom slučaju, preporučio bih ovaj ukulele. I možda je bolje čak i za početnike kupiti neki malo kvalitetniji ukulele kao što je ovaj, kako biste samom kvalitetom instrumenta dobili neku motivaciju i volju za vježbanje, jer naravno bolji instrument bolje zvuči i odmah ga je ljepše i lakše svirati. To bilo to. Hvala i do nekog drugog viđenja. Bok!